Ledenjak Hintertux već je više od 2 desetljeća drugi dom obitelji Kosturić, ali cijele hrvatske skijaške reprezentacije. Ovo je mjesto koje radi 365 dana u godini, po ljeti, proljeću, u jeseni i naravno u zimi. Ova dolina i planine iza mene ostaće osjećano većini nas koji smo ovdje skijali na neki način odrasli. Neki ga pamte po lijepim trenucima, neki one manje, ali ipak mu se svi i dalje vraćamo. I u ovom periodu sada odrađuje se i jesensko-zimski pripremni period. Nakon ovog dijela, kada počnu natjecanja, svak dio ekipe ode na svoju stranu. Da ne bi mislili da su cure i dečki samo profesionalci na skijama, oni to jako dobro odrađuju ispred kamera i fotoobjektiva. Dobar dan, dragi gledatelji, evo nas na Hintertuxu, prekrasan sunčan dan, očekuje nas fotografiranje kao i svake godine. Obično to dolazi nakon treninga kad smo već umorni, ali nadam se da ćemo izdržati ove godine, da neće biti predugo. Ne, evo još 15 minuta, samo malo. Odlično, samo malo još. Između svega čuje se smijeh i dobra volja, ipak je to najvažnije. Jel imaš simpatiju? Imam. Ako ima atraktivni ženski fotograf, pa Tica? Kinja. Dobro. Došao je doma iz škole, klinac i veli tata, kaj je to retoričko pitanje? To ti je ono pitanje koje zapravo nema odgovora. A veli mali, da, profesor me danas samo takva pitanja pitao. Sky high, yeah, yeah.